Konzervativni proračun grada Dubrovnika, kako ga je ranije nazvao gradonačelnik Mato Franković, za sljedeću godinu iznosi nešto više od 560 milijuna kuna, a veći dio projekata trebao bi se financirati europskim sredstvima. Iz proračuna za sljedeću godinu nešto više od milijun kuna izdvojene za projektnu dokumentaciju te projekte cesta i javnih površina. Ali onda tu imamo sanaciju obale rijeke Dubrovačke, park Gradac, park and ride. Dakle, to su sve projekti koji će se financirati iz europskih sredstava. Recimo, primjerice, park and ride je već prijavljen i prihvaćen kroz projekt Uporavak i otpornost. Uz 27 milijuna kuna iz proračuna nastavljaju se projekti Lapatske obale, križanja kod vatrogasnog doma Zaton te ceste Nuncijata koja bi vodila do budućeg braniteljskog naselja. Nastavlja se izgradnja groblja Dubac, a u proračunu su se našli i dugo najavljivani, no ne i realizirani projekti. Sanaciju odlagališta Grabovica i idemo naravno u smjeru konačnog ishođenja građevinske dozvole za azil za životinje u konačnici i financiranje navedenog projekta europskim sredstvima. Dok stanovi za mlade obitelji u Mokošici i dalje čekaju kriterije, 450 tisuća kuna iz proračuna izdvojena je za poticanu stanogradnju i zgrade u Solitudu. Nešto više od 12 milijuna kuna planira se uložiti u društvenu infrastrukturu. Dakle, planirani projekti su osnovna škola Marina Getaldića, dječji vrtić Pčelica, dom za starije i nemoćne, osnovna škola Mokošica, vatrogasni dom Zaton. Gotovo svi projekti će se financirati iz europskih sredstava i svi su u visokoj fazi gotovosti. A razvija se i sportska infrastruktura, pa su tako u proračun uključeni igralište i bočarska dvorana u Komolcu, tenis centar Lapac, sportske dvorane Gospino polje i Zaton, te rekonstrukcija veslačkog hangara Neptun. 36 milijuna kuna izdvojene je za dubrovačke vrtiće, a jednak iznos planira se uložiti u osnovne škole i školsku opremu. Izdvaja se i za projekte socijalne i zdravstvene skrbi, kao i na projekte za djecu i mlade, dok će po 200 tisuća kuna uložiti u projekte Smart City i participativno budžetiranje. Dakle, Zavod za obnovu, gotovo 4 milijuna kuna, dubrovačke ljetne igre, 1,5 milijuna, dubrovačka kartica, 2,354 milijuna, dubrovačka baština, 2,700 milijuna i javne potrebe u kulturi za koje nas se vrlo često spominje. Dakle, vidite iznos od čak 1 milijun kuna. Za većinu ovih projekata proračunom se financira projektna dokumentacija, dok se sami projekti planiraju financirati europskim sredstvima. No postavlja se pitanje je li iluzorno očekivati njihovu realizaciju sljedeće godine s obzirom na to da primjerice buduće prihvatilište za beskućnike na iste te EU fondove čeka više od 2 godine, a kada će ih dočekati nije poznato.